dana, za mnom smo start utrke, 7 dana, 7 maratona. Kako se osjećaš? Adrenalin raste i sve ono što sam prošao kroz ove pripreme, ja se nadam da će se sad uspjeti i realizirati. A kako se osjećam sad konkretno ovog trena? Znate, kad idete kad ste na faksu pa polažete neki ispit, pa ste učili 2,5 mjeseca, pa to je te zadnji dan, pa ne znate ništa. To je sad ovi trene, ali mislim čim se krene da će se taj grč neki popustiti i da će adrenalin dati svoje i da neće biti nikakvih problema po pitanju same trke.